Na Fakultetu ekonomije i turizma dr. Mijo Mirković u sklopu kolegija Gospodarstvo Hrvatske, Marijana Petir, zastupnica Europskog parlamenta, održala je predavanje o mogućnostima razvoja hrvatske poljoprivrede u okviru Europske unije. Želim studente upoznati sa zajedničkom poljoprivrednom politikom koja je najdugovječnija i najskuplja politika Europske unije i ovogodišnji proračun Europske unije u 40%-tnom iznosu odnosi se upravo na zajedničku poljoprivrednu politiku. To nije slučajno zbog toga što Europska unija prepoznaje poljoprivredu kao jednu od najvažnijih gospodarskih grana, a koje je cilj proizvesti dovoljno hrane i to kvalitetne hrane koja će po prihvatljivim cijenama se naći na stolu naših građana, odnosno potrošača. Europska unija ima tržište koje je veliko 500 milijuna stanovnika i naravno da je cilj proizvesti dovoljno hrane, ali isto tako želimo osigurati poljoprivrednim proizvođačima da ta hrana bude primjereno plaćena kako bi oni mogli živjeti od svog rada. Obzirom da je Hrvatska članica Europske unije, na raspolaganju ima instrumente zajedničke poljoprivredne politike. Osim izravnih plaćanja, odnosno poticaja, u okviru programa za ruralni razvoj do 2020. Hrvatska na raspolaganju ima 2,4 milijarde eura. Tu je bilo određenih problema jer dosadašnji ministar poljoprivrede, gospodin Jakovina, nije na vrijeme izradio program ruralnog razvoja, a sve dok mi nemamo program koji je odobren, ne možemo koristiti ta sredstva. Tako da su nam ta sredstva na raspolaganju tek od sredine 2015. godine i naravno poljoprivrednici su itekako za njih zainteresirani. Hrvatska je dosad na europskoj razini zaštitila 8 proizvoda zaštićenom oznakom izvornosti, odnosno zaštićenom oznakom zemljopisnog podrijetla. 10 proizvoda zaštićeno je prijelaznom nacionalnom zaštitom. Ja mislim da cijeli taj proces zaštite ide jako sporo. Ovaj tjedan smo raspravljali na Odboru za poljoprivredu upravo o geografskoj zaštiti proizvoda na razini Europske unije, naravno i u kontekstu trgovinskih sporazuma koje Europska unija sklapa u bliskoj budućnosti. I svi zastupnici su zainteresirani da doista ta geografska zaštita proizvoda i oznaka izvornosti bude crvena linija preko koje se ne smije preći, zbog toga što mislimo da jednostavno proizvodi koji se proizvode na određenom području zaslužuju također da uz tu oznaku i onim poljoprivrednim proizvođačima koji tom području gravitiraju donesu jednu novu dodanu vrijednost. Hrvatska ima tu dosta problema sa prigovorima koje se ulažu na naše proizvode. Sjetimo se kranjske kobasice, vidimo da je pitanje terana još uvijek otvoreno, a isto tako evo i nedavno je Slovenija uložila prigovor na varaždinsko zelje, tako da sam u intenzivnoj komunikaciji s Europskom komisijom kako bi argumentirala upravo stavove hrvatske strane i kako bi pokušali doći do adekvatnog rješenja. Marijana Petir smatra kako Istra ima dobre mogućnosti u potporama malim obiteljskim gospodarstvima, prodaji proizvoda na kućnom pragu i povezivanju sa seoskim turizmom i tim putem treba nastaviti. Naravno da treba koristiti mogućnosti koje nam stoje na raspolaganju upravo kroz fondove Europske unije, posebno iz segmenta ruralnog razvoja. Naravno da je tu važna i podrška državnih struktura i županijskih struktura, ali je važno i riješiti neke probleme koje su danas još uvijek otvoreni, a to je pitanje upravljanja poljoprivrednim zemljištem, jer mi se mnogobrojni poljoprivrednici iz Istre žale da to pitanje nije riješeno na dobar način. Naravno, to nije specifično samo za Istru, jer država treba donijeti drugačiji koncept upravljanja državnim poljoprivrednim zemljištem i omogućiti poljoprivrednicima da to zemljište kupe i da im to bude neka garancija, dakle da imaju, da su svoji na svom i da onda mogu i dugoročno ulagati veća financijska sredstva kako bi proizvodili ono što žele i s čim se žele baviti, gdje vide da postoji šansa za zaradu i za osvajanje novih tržišta.